Poštovane gospođe, poštovane gospodo, dragi prijatelji, rođanke i rođani. Iskren i srdačan pozdrav svima vama večeras nazočnima u ovoj dvorani u ime djelatnika arhiva i u moje osobno ime. Okupili smo se večeras ovdje iz dva razloga. Prvi je obilježiti Međunarodni dan arhiva koji se kalendarski inače obilježava 9. lipnja i otvoriti tom prigodom večeras ovu izložbu školske spomenice Broda i okolice. Nismo i u Brodu baš toga dana obilježili taj Međunarodni dan, jer smo tada imali program u našem odjelu u Požegi, odnosno otvorenje izložbe posvećene našem bivšem i pokojnom djelatniku Rudolfu Heliju. Uopće na ideju ove izložbe došli smo kolegice i ja ne tako davno, cijeneći značaj školskih spomenica koje oslikavaju povijesnicu svekolikih društvenih zbivanja u pojedinim mjestima, selima, naseljima, istodobno i škole sa svim svojim sastavnicama, što će reći i povijesti same škole, njezinih učitelja, hrvanja škole s mjesnim političkim prilikama, borbe za stvaranje zadovoljavajućih uvjeta djelovanja škole kako bi učenici u njoj kvalitetno i obrazovali se i anticipirali smjerokaze svojih budućih izobrazbi. One su na neki način i dio biografije njezinih zapisivača. Ove spomenice su dragocjen povijesni izvor pisane istina subjektivno, izuzimajući konkretne kvantitativne pokazatelje o školi kao školi i geografskim opisima mjesta, prijepisima nekih odluka mjerodavnih školskih institucija od razine raznih ministarstava pa nadalje. One su, kao i na primjer, kronike, ljetopisi župa i samostana ili nekih drugih institucija i svojevrsne novine o zbivanjima u nekome mjestu, uz opasku da ih, za razliku od novina, iščitavamo s vremenskim odmakom. Ovom izložbom naš arhiv želi skrenuti pozornost na značaj spomenica i na činjenicu da ih se dosta sačuvalo. Istodobno, neka ova izložba bude i poticaj i osnovnim i srednjim školama i danas, pa nadalje od danas, odnosno već kad vode pojedine škole većina, voditi spomenice, odnosno ljetopise svojih škola. Napominjem i to na kraju da je ovo treća izložba našeg arhiva na temu školstva, odnosno prosvjete. Prva je bila 2002. godine razvoj školstva u Brodu na Savi, Slavonskom Brodu. Druga 2008. dakle Brodska gimnazija, odnosno 90 godina Brodske gimnazije i napokon treća ova školske spomenice. A sada riječ prepuštam su autorici izložbe profesorici Katarini Aladrović-Mihajlović. Državni arhiv u Slavonskom Brodu čuva 28 osnovnoškolskih spomenica sa područja brodskog dijela Brodsko-posavske županije. To znači da spomenice sa požeškog područja i gradiškog nisu ovdje na Slavonskom Brodu. Od njih 28 samo su 3 spomenice gradskih škola, a ostalo su seoske škole. Od srednjoškolskih u arhivu je samo jedan ljetopis i to je gimnazijski ljetopis. Mnoge škole čije spomenice čuvamo danas u arhivu više ne djeluju kao samostalne škole, a pojedine su i ukinute. I stoga je posebna važnost baš tih spomenica, možda za povijest tih malih mjesta i tih malih škola. Na 28 panoa smo pokušali predstaviti te spomenice, navodeći zanimljive zapise vezane uz život u školi i u mjestu, prilike u državi, ideološki i kritički stav učitelja, narodne običaje, prirodne pojave, vremenske prilike, neprilike, svjetska zbivanja, posjet uvaženih gostiju, kao na primjer ban Hedervari koji je prolazio kroz Slavoniju pa je posjetio Orjovac i tamo je ostavio svoj potpis. Većina tih spomenica se počela voditi nakon 1880. godine, kada je uvedena obaveza pisanja istine i tada su dobili naputak kako se trebaju pisati spomenice. Osim zapisa u samim spomenicama nalazimo i nekoliko fotografija, najstarije su iz 1920-ih i iz 1930-ih i nekoliko nacrta samih mjesta, odnosno zemljopisnih položaja mjesta. U 6 vitrina smo izložili sve spomenice kako bismo pokazali svu njihovu raznolikost i ljepotu. Tu možemo vidjeti raznolikost korica, boja i formata samih spomenica. Većinom su spomenice pisane u namjenske bilježnice i izdavane krajem 19. stoljeća. Većina ih je u crvenoj i smeđoj boji. Nažalost, iz priloženih izložaka je vidljivo
da su mnoge spomenice oštećene i da su spremne za restauraciju, a nadamo se da će biti uskoro sve restaurirane. Neka ova izložba bude poticaj istraživačima i svim radoznalim prijateljima arhiva da zavjere u jedne od zanemaranih, ali i vrijednih arhivskih izvora, a to su spomenice. Hvala. Sad još jedna mala glazbena točka, Marko. Na ovome sudjelovanju, a naš odabir tamburaške glazbe ove večer nije slučajan. Htjeli smo i ovom prigodom skrenuti pozornost na varoškog učitelja Josipa Nađa, koji je kao učitelj kasnije i predavač na Brodskoj učiteljskoj školi i vrsni glazbeni pedagog udario temelje kasnije prepoznatljivom razvitku brodske tamburaške glazbe, o čemu je svojedobno pisao i maestro Mihael Ferić. Za populariziranje tamburaške glazbe znatan obol dali su i brojni učitelji, ne samo na ovim školama, dakle, spomenice koji su ovdje večeras izložene. Inače, Marko je odsvirao, vidjeli ste par kola u početku, odnosno Splet, i u ovom drugom dijelu Splet pjesama Mladi Kosar, 4 konja vrana, Sinoć sam mila majka, odnosno Tjera Lenka, čija kola se dobro pročitao. Marko, još jedno hvala. A sad molim... A sad molim kolegicu Gordanu Čengić uzeti riječ, izvolite. Također su autoricu izložene. Ja ću vam pročitati jedan dio teksta iz spomenice Dubočac koji mene osobno dojmio. Puno tekstova ima u raznim spomenicama zanimljivih, ali ovo se odnosi konkretno na život školske djece iz 1931. godine i život mještana Dubočac. Odmorih se nepuna 2 mjeseca, te pod konac avgusta vratih se opet na svoje staro mjesto, gdje su me dječica čekala ko ozeblo zimsko sunce. A znali su oni i zašto. Navijestio sam im još prije ferija da ćemo se na izlet u naš bijeli Zagreb. Ta im se želja ispunila. No ja sam u tu svrhu zatražio pomoć unaprijed da si nekako namaknemo sredstva za taj put. Zamolio sam Kraljevsku bansku upravu Savske Banovine u Zagrebu da nam pritekne u pomoć. I zbilja,
Doznači nam zavidno svotko od 2000 dinara, a imali smo i od priredaba 1000 dinara. Tako da smo se pokrenuli 24. augusta na put. Poveo sam 30 dječaka i djevojčica, 4., 5. i 6. razreda. Bili smo u Zagrebu puna 4 dana. Neopisivo veselje. Nekima prvo putovanje iz svog mjestanca, prva vožnja vlakom, pa ljepote Zagreba, sve će im to ostati u trajnoj uspomeni. Koliko njih možda uopće nikad neće više imati prilike da posjete Zagreb ili uopće koje veće mjesto. Stekli su pojam velegrada, vozili su se u vlaku, tramvaju, uspinjači, liftu i tako dalje. Pa vidjeli su kazalište i bili na predstavama 2 večeri. Vidjeli su zatim Maksimir koji će im do vijeka ostati u pameti. Zatim Zagrebački zbor koji je baš ovih dana bio otvoren. Te muzeje, te napokon Mirogoj. Sve im se to duboko usjeklo njihove male dušice. Premda nisu svega toga mogli shvatiti, već sve će im to kasnije doći u svijest. Što se sela i seljana tiče, vrlo su ljudi dobri, idu učitelji u svakom pogledu, na ruku i cijene učitelja. Pobojao sam se kad sam listao retke ove slovne knjige, uvidio sam da nije đavo onako crn kako se opisuje. Lijepo kaže ona naša poslovica, kako si postreš, tako ćeš i spavati. Ima do duše kao što ima u svakom žitu kukolja, nevaljalih tipova, a osobito mladeži, koja je odgojena ovog dana bez očeva, pa je strašno raspuštena, te čini razne nerede i nepodopštine u selu. Uzrok je tome i taj što je 4 godine nema u selu župnika, te se rijetko kada drži misa. Zato je selo prilično moralno palo i prevladalo je pijanstvo. Dalo bi se i tome naći vijeka, osnivanjem bilo kakvog društva i razvijanjem društvene svijesti. Pa će ako Bog da i ovog zla nestati. Dubočac 20. augusta 1931. godine zapisao učitelj Josip Perman. Hvala. Hvala Gordana. Zamolio bih sada gospođu Ankicu Marijanac, učiteljicu u Miru, uzeti riječ i otvoriti izložbu. Prije samo kratka napomena. Iako vas mnogi poznaju, ali iz vaše biografije najkraće što se može reći. Gospođa Ankica Marijanac je cijeli svoj radni vijek odradila kao učiteljica 1. do 4. razreda, izvevši niz generacija iz nižeg u više 8-godišnje obrazovanje. Smijem reći na temelju svjedočenja njezinih bivših učenika i njihovih roditelja da je u svom radu bila maksimalno profesionalna, ali i pritome dala do znanja svojim učenicima da je usprkos svemu i naobrazbi i školi najbitnije ostati ono što jesi, svaki ponaosob za sebe. I sama je svojedobno vodila spomenicu Varoške škole i nije je da kako pritome bilo lako. Izvolite, Ankica. Strašno ispričavam se. Ja mislim da meni ne treba mikrofon, da ćete i mene jako dobro čuti, jel me čujete? Jer mi je teško, bolesna mi je ruka. Izuzetno sam počašćena što sam na ovome skupu, u ovom izuzetno dobrom društvu, kao umirovljena učiteljica, već duže vremena. I nadam se da vam neću biti dosadna, jer moje iskazivanje je malo drugačije, na drugi način, jer govori baš o povijesti razvoja školstva u Varošu. I ima dosta podataka koji mogu se činiti suhoparni, ali su vrlo važni. Škola u Varošu započinje nekakvo školovanje po privatnim kućama sa inteligentnim, pametnim ljudima koji su čitali, koji su znali pisati i čitati 1750. godine. To je naravno nezapisano, ali prema pučkoj primopredaji jedan je učitelj to uveo u povijest naše spomenice. Spomenica škole Varoš ustanovljena je 1830. godine kao uspomenica
a kasnije je naslov na njoj spomenuta. Čitajući spomenicu, a ja sam to godinama, a noćas posebice, te prekrasne i lijepe rukopise i te krasne sadržaje i saznanja o školovanju u tom danas već davnom vremenu, bilo mi je jako zanimljivo i nadam se da će to biti i vama. Spomenica škole Varoš sadrži, ili mogu tako reći, ovo o čemu sam tek počela pričati, stojite, molim vas, budite strpljivi. Dakle, kako sam rekla, početak učenja, edukacije, opismenjavanja mladeži, govori se o mladeži, znači to ne moraju biti mala djeca, polaznici za školu. Vodili su pametni i inteligentni ljudi, a među njima naročito se isticao baš jedan Varošac, i to je Pavo Rajković. Bio je on vojno lice. Jer u to vrijeme vojno lice i crkveni vjerodostojnici pomagali su u obrazovanju na ovaj način. I tako je to trajalo. Međutim, broj učenika naglo je rastao i već u prvoj godini upisano je 38 dječaka i 33 djevojčice. Znači 71 učenik. A da vam kažem da sada u Varošu ima 52 učenika. Želim naglasiti i to kako natalitet strašno opada. Međutim, školi Varoš pridružuju se mladež iz Gromačnika i sa Budajinke, kako isto postojale škole, i Varoškog Brda. I broj polaznika ovog naukovanja se povećava. Tako da on već 1888. broji 134 učenika. Polaznika, naravno polazilo se prvi razred, pa onda stasaju drugi i tako. I radilo se neprivatnim prostorima, u privatnim kućama, u jednoj prostoriji, bez klupa, bez ičega, sjedeći na zemlji. I nastojalci poduzetništeni su vrlo aktivno učestvovali u pomaganju da se školstvo razvija, jer su vidjeli da je to nešto dobro, jer su njihova djeca počela čitati i pisati. I tako dodjeljuju jednu staru drvenu zgradu u Varošu, koja je imala jednu veću prostoriju, jednu sobicu, jedan hodnik i zahod u dvorištu udaljen 15 metara. Međutim, polaznika je sve više i više ne mogu ni tu stati, i 1902. godine mještani zajedno uz pomoć poduzetnika jednoga iz Broda udaraju prve temelje za školu. To je na mjestu gdje i danas je škola, samo je izgrađena opet mala škola, naravno iz slabih financijskih razloga, sa 2 prostorije, hodnikom, sobicu za učitelje, jer sada su već radila 4 učitelja. Su to bili priučeni učitelji. Dakle, napredniji ljudi koji su odlazili na neke kratke edukacije i nastavili su s tim radom. Imali su i nekakve plaće, nisu to bile prave plaće, ali ljudi su to voljeli raditi. 1905. godine završena je ta škola i tada u školu Varoš polazi 232 učenika, što ponovo ne zadovoljava taj prostor, ali Vojna Krajina i ministar
pri zemaljskoj vladi u Zagrebu je jako utjecao na razvoj školstva u Hrvatskoj uopće i na zahtjev gdje je on nagovorio mještane da podnesu zemaljskoj vladi za izgradnju veće škole za 5 učenika, podiže se ova današnja postojeća škola. Sad su uvjeti za rad, to je bilo 1930. godine. 4-razredna škola sa centralnim grijanjem. 1975. godine dobili smo i gradsku vodu, tako da je sve higijenski i zaista imaju dobro uvjete za rad. Mala škola, bez dvorane za tjelesni odgoj, ali sa igralištem, sa prirodom okolo. I zaista se glepetan, da i mala, i zaista se može tamo lijepo raditi i puno djeci da. Sad, što sam ja htjela naglasiti, jer smo oko Petrovnice, ovo što je meni zanimljivo bilo postavljeno, što su mene Novčevića, rođenja njihovog sina, proputovanje kroz brod, kada su stvarno za njih znaju, vihori koji su se često događali, koji su rušili krovove, trijepove, stare kuće, suše, žege. Učitelji su voljeli svoje seljane i jako mi je bilo žao jer su plodovi i sve urodi bili jako slabi. I bila je velika kriza 1955. godine. Žega je bila 6. srpnja 1933. u 13 sati s temperaturom od plus 54 stupnja. Ovdje toliko neko. Zanimljivi su zapisi učitelja Lovrečeka o atentatu na njegovo veličanstvo kralja Aleksandra I. počinjen u Francuskoj, ubijen je s 3 djece iz parabole, a 10 ljudi ranjeno. Zatim 1935. oko 700 učitelja odlazi u Oplenac u Kraljevu Zagožbinu pokloniti se, a priredila je to financirala sekcija Savske Banovačke. To je bila velika tuga i bol, kako opisuje učitelj u narodu sa puno podataka. Puno podataka je lijepo upisali stari učitelj iz tog vremena Gabriel Glavaček, Josip Dubravčić. On me posebice dojmio i on ima najviše. I sa prekrasnim krugom. Josip Nađ, moj profesor inače, koji je bio osnivač Kuda Sloga u Barošu, i knjižnice i čitaonice koja je vrlo kratko trajala. On je svojim riječima napisao, nije bilo interesa da čitati ni odrasli, ani mladeži, i jako su se mladi loše ponašali i djeluju svega djelovanja. Zatim, snimač Panduraškoga zbora. A 27. siječnja 1939. godine piše Dubravčić, održana predavanja o Svetom Savi u svim razredima prema naredbi. Iza toga slijedi sporazum Hrvata i Srba, to je sve zapisano, 26. kolovoza 1939. doktora Mačeka i predsjednika vlade Dragiše Svetkovića. To je ono osnovno što sam ja izvukla, jer to se može, a nisam baš dobila naputke koliko i šta. Sada otvorite izvor. I sada na kraju pripala mi je čast i dužnost da